Ljubitelji biciklizma i prirodnih ljepota iz Hrvatske i Slovenije i ove su godine imali priliku sudjelovati u tradicionalnoj biciklijadi Tri rijeke. Njih više od 100 vozilo je rutu dugu 46 km. U organizaciji športskog društva Kupa održana je 12. biciklijada Tri rijeke. Start biciklijade i ove godine bio u Kasunima, a rutu dugu 46 km odvezlo je 110 biciklista svih uzrasta. Biciklijada je zamišljena kao rekreativni izlet i upoznavanje prirodnih ljepota krajeva između Kupe, Dobre i Mrežnice. Kao i prethodnih godina, i ove je bilo više sudionika koji su došli iz Slovenije nego li mještana Bosiljeva i okolice. I ono što je izuzetno zadovoljstvo jest činjenica da upravo ti ljudi koji su bili pred par godina prvi puta na ovim prostorima vrlo često dolaze upravo u ove ugostiteljske objekte koji se nalaze u ovom području ove Tri rijeke. Očekujemo danas nešto manji priliv ljudi zato jer smo kraća etapa. Naši susjedi Slovenci oni žele uvijek dalje. Imamo ove godine će biti oko 40 km, baš zbog tog druženja i da mogu svi se uključiti u biciklijadu i oni koji ne mogu izdržati takve etape. Već više nego 10 godina, pretprošle godine se nisam mogao udesovati, ja sam bio baš u to vrijeme na izletu u Crnoj Gori. I za ovu godinu smo sve podesli da budemo tu, isto zbog tih izleta i to. Tako da uživamo i žena isto voli voziti, samo ove godine je obolila, malo prehladila, tako da idem sam, a inače se družimo jako lepo, ugodno i ove godine vidim da će biti vremenski jako lepo i tako. Pa ja mislim da su odnosi čisti i lijepi, imali smo pre par godina i biciklijadu koja je bila pola sa naše strane, pola sa vaše, lijepo surađujemo i drago je meni kao biciklistu da uvijek se više Hrvata vozi bicikl, često sam na moru dole na Krku i puno ih ima, tako da uvijek se sjećamo prikupno i dobro. Koje su ljepote? Druženje. Ko se s nama druži, život mu je duži. Dobro, evo čuli smo da je zapravo cilj upoznati ljepote Karlovačke županije i zapravo Međuriječje, Tri rijeke koje su ovdje. Da, tako je, vozimo se kroz prirodu, stojimo, uživamo, treba doći i pogledati. Organizatore je ove godine, za razliku od nekoliko prethodnih, poslužilo lijepo vrijeme. A tako je bilo i jučer na dječjoj biciklijadi. Kada se spomene sportsko društvo Kupa Primanjci, onda misliš kao to su sve sportaši, to su, ne znam, djeca 20 godina. Mi imamo ovdje i 60 i 70 godišnjake i sve. Tako da stvarno obuhvaćamo sve generacije. To smo i dokazali jučer. Jučer je bila biciklijada dječja gdje smo imali 57 djece danas, ove godine rekordno. Plus roditelji kroz naš mjesni odbor prikuplje, tako da je bilo isto odruženje super i evo, svi uživamo u tome. Iz općine poručuju kako se uvijek promišlja i o novim projektima, naravno u suradnji sa slovenskim općinama, kako bi se promovirale ljepote krajeva s obje strane Kupe.